Poštovani gledatelji, pratite vijesti Mreže TV. Bjelovarski HSLS-ovci još jednom su javno pozvali gradonačelnika Bjelovara da sazove hitnu sjednicu gradskog vijeća, i to na temu stanja u gradskim tvrtkama i ustanovama. HSLS je prije nekoliko dana dao suglasnost HDZ-u da zajedno traže sazivanje hitne sjednice, ali do danas HDZ to nije učinio. U međuvremenu HDZ-ova gradska organizacija je raspuštena. Dogodile su se određene čudne stvari u bjelovarskom HDZ-u i naši potpisi nikad nisu stigli do vrata gradske uprave. Ne znam kako bi to komentirao, jedino što znam da mogu reći je u biti da je to jedna neozbiljna politika sadašnjeg vodstva gradske organizacije HDZ-a Bjelovar, i ono što se može iščitati da je HDZ, dakle, u gradu Bjelovaru dobio novog predsjednika i prije samih izbora, da je to Antun Korušec. I time smo mi ostali jedina prava oporba u gradskom vijeću, smatra Hrebak, i to vijeću koje treba što hitnije raspravljati o stanju u gradskim tvrtkama, posebice o poduzeću za upravljanje sportskim objektima. Gospodinu Korušecu bi bilo vrlo neugodno da se takva jedna sjednica na kojoj bismo otvoreno, demokratski mogli raspraviti o stanju u pojedinim gradskim firmama, na toj sjednici bi mogla biti postavljena vrlo neugodna pitanja za određeni nestašluk koji je gradonačelnikov prijatelj i direktor poduzeća počinio očito u gradskom poduzeću za upravljanje športskim objektima. Prozivaju liberali i novu gradsku vlast na nedostatak principijelnosti, jer ove izbore jedna zamjenica gradonačelnika Lidija Novosel krenula je kao volonterka, a završila na plaći od preko 13.000 kuna, a druga zamjenica Jasna Višnjević iz Nezavisne postala je HNS-ov kadar. Smatramo u HSLS-u da su zamjenice gradonačelnika svojim neprincipijelnim postupcima obmanule i prevarila Bjelovarčane, i to smatramo nemoralnim činom i izbornom prijevarom. Po uzoru na svog predsjednika stranke Darinka Kosora, HSLS-ovci će se odreknuti minimalno 10% svojih naknada koje primaju kao vijećnici i taj novac preusmjerit će u humanitarne svrhe. Isto tako pozivaju da to naprave i gradski čelnici koji onako smatraju imaju previsoke plaće i taj iznos preusmjere u socijalne svrhe.